te runde. Dok hoće li preživjeti treću? Dok izgovaram riječi, u glavi mi se vrti i druga opcija. Oporavio se od udarca, lijepo se kreće, međutim... Ali Klitschko je opet tu. Krene lijepo naprijed, ali zašto ti ljudi nemaju u stranosti da nastave sa 2, 3, 4, 5 napada? Gorale, Adamek. Jer Vitali mi ne djeluje tako stravično moćan kad mu se priđe. Puno moćniji, puno ubojitiji mi djeluje upravo na toj distanci gdje su mu svi. Izgleda da to svi znaju dok ne uđu u ring. Opet ga je doveo blizu konopcima. Prekratak sa ovih par udaraca koje uputi u prvoj izmjeni, u prvom pokušaju. Prekratak. Dobra eskivaža. Ulazimo sad u onu zadnju minutu u kojoj je do sada uvijek bilo problema za Adameka. Vitali kao da cijelu rundu čeka taj jedan trenutak kad će poslati onaj svoj. I moćno Vitali drobi sa tim svojim dugačkim i velikim rukama i teškim rukama. Jer on čak i kad udarci nisu previše precizni, on svog protivnika negdje pomakne iz balansa. Gurne ga, odmakne ga od sebe i onda ga pripremi za idući udarac sa kojim može završiti borbu. Ovo je Klitschkovih navijača. Pola minute do kraja. Hoće li se dogoditi ono što je u prvoj i u drugoj rundi? Završavaju negdje u ramenu Vitalija, negdje u prsima njegovim, ali nikako do glave. Fali dobrih jedno 20 cm da bi ti udarci